Kriteriji natječaja bili su jasni. Nagrađivala se izvrsnost. Prosjek ocjena u protekloj godini ili proteklom razdoblju mora biti iznad 3,5 i da su redovito upisali sljedeću akademsku godinu. Kriterije je ispunilo i kao najbolji stipendiju dobilo 9 studenata veleučilišta. Najviši prosjek, gotovo savršen, imao je Mijat. Prosjek ocjena, mislim da je u ove 3 godine iznosio ukupno 4,965. Naravno, za sad prosjek se treba i pomučiti. Normalno, ove 3 godine su protekle, znači, u konstantnom, znači, u ulaganju, znači, učenje. I evo, ova stipendija neka bude motivacija i ostalim studentima. Zadovoljstvo odabranim studijem kao i stipendijom iskazali su i drugi izvrsni studenti. Puno mi znači jer mi je to ponajviše motivacija za daljnji trud i daljnje školovanje. Mislim da bi to trebala biti motivacija i drugim mojim kolegama jer ipak to nije mali novac koji će nam pomoći svakako u daljnjem školovanju. Treba upisati zato što je fakultet dosta zanimljiv, gradivo nije toliko suhoparno, dosta se može učiti svojim riječima, profesori su susretljivi, znači voljni su pomoći i koliko vas zanima taj društveni odjel, nećete zahvaliti ukoliko upišete. Stručni studij sam upisala iz razloga isto što sam odavdje, da ne moram svojima biti na teren da idem u neki drugi grad, a isto tako zato što mislim da se u našem gradu dosta traži ovo zanimanje. Iza veleučilišta je dobra godina. U upravi su zadovoljni brojem upisanih studenata kao i njihovim akademskim uspjehom. U ovoj akademskoj godini koja je pri kraju, imali smo upis, popunjenost redovitih studija 100% svih smjerova i skoro 100% izvanrednih studija, poglavito menadžment i strojarstvo. A što se tiče uspješnosti, pa evo, danas studenti rekli svoje. Mislim da su većina njih uspješno okončala ovu godinu. Naravno, to je zasluga ne samo studenata i nastavnika koji su s njima neumorno radili kroz protekle semestre. Od iduće akademske godine specijalistički diplomski studij menadžmenta moći će upisati i studenti koji su završili neki drugi smjer. Znači, mogu se upisati i studenti koji su završili trogodišnji stručni studij i nekog drugog smjera, ne samo menadžmenta ili ekonomije, uz naravno razliku od nekoliko ispita što će povjerenstvo utvrditi koja je to razlika. I tu razliku ispita studenti će polagati kroz te 2 godine specijalističkog studija. Znači, nema razlikovne godine. Svi ovi podaci dobar su pokazatelj u susret novom upisnom ciklusu koji je pred vratima.